Opet iskri na znanstvenoj sceni. Tomislav Janović prijavio je ministra Barišića za plagijat, a Ante Čović sada njemu prijeti prijavom. Čović tvrdi da je Janović prije 3 godine napredovao u znanstvenom zvanju kao autor knjige koja je tek sada izdana. I da kolega sigurno ima odluku matičnog odbora kojim je izabran u zvanje višeg znanstvenog suradnika. Na temelju te knjige koja je izišla u sasvim drugom izdanju 3 godine poslije. Janović tvrdi da se nije ogriješio zakon, kaže prilikom prijave jedan rad uvijek smije biti u postupku objave, a knjigu je upravo tako on i prijavio. Dakle, mi smo popravljali još nešto tekst, čekalo se da se to objavi od strane izdavača, morate njega pitati zašto je to tako dugo trajalo. Čović ga optužuje, umjesto planiranih 60, knjiga je objavljena na više od 200 stranica. Ja bih nazvao Tamagoči knjiga, dakle knjiga koju vi uredno dohranjujete i ona raste, a zapravo je u virtualnom prostoru, kao one famozne igračke. Ali onda ste vi nju dorađivali od 2013. Nije onda ona čekala samo korekturu i tiskanje? Dakle, ona je neznatno dorađivana i to u dijelovima koji smo mi kao koautori, riječ je o 2 koautora, smatrali važnima za kvalitetu knjige. Čović priprema prijavu protiv njega, a Janović upozorava na tajming. Nevjerojatno je da on to sada čini, i to putem medija. I to u trenutku kad je fokus na ministrov plagijat. Je li to svojevrsna osveta zbog gospodina Barišića s kojim ste i vi surađivali? Ne bih rekao da je to osveta, nego da je to jedan problem koji me profesionalno muči. Dvojac je već i bio na sudu. Čović je Janovića tužio za klevetu. Presudu je, kaže Janović, izgubio. Ovakve optužbe na znanstvenoj sceni nisu rijetkost jer ne postoje ujednačeni etički kriteriji što je dopušteno, a što ne. Pazite, kad uspoređujete Janovića i Barišića, Janović ima balvan u oku, a Barišić ima trun u oku. Čak i kad bi to bilo točno da sam ja za nešto kriv, to ne znam kako bi moglo amnestirati ministra od plagijata. A sporna fusnota Pave Barišića nakon 8 godina na internetu je u prvoj verziji sada ispravljena. Nakon burnih reakcija na mišljenje odbora za etiku, sada u njoj uz citat stoji i ime Stevena Schlesingera. Ali očito je da se svađama u akademskoj zajednici ne nazire kraj.